Neće biti povećanja cijena električne energije za potrošače u Republici Srpskoj nakon odluke Ustavnog suda. Umiruju javnost ovom rečenicom iz kabineta predsjednika i premijera Republike Srpske. Sastanak sa čelnicima Regulatorne komisije za električnu energiju i elektroprivrede održan je bez najave. Na sastanku je usaglašeno da će Regulatorna komisija za energetiku donijeti rješenje kojim će se prilagoditi odluci Ustavnog suda o tarifama za obračun električne energije. Kako je istaknuto, u okviru tarifnih grupa neće postojati podgrupe. A Ustavni sud neustavnom je i nezakonitom proglasio odluku regulatora o formiranju blok tarifa i vremenu stupanja na snagu ove odluke. Potrošači istih tarifnih grupa su prema osporenoj odluci plaćali različitu cijenu električne energije u zavisnosti od obima potrošnje. Zbog sumnje u diskriminaciju više apelacija dostavljeno je Ustavnom sudu. Jedan od podnosilaca tvrdi da odluka regulatora ima još jednu nezakonitost. U postupku donošenja nije analizirano koji će troškovi elektroprivredi biti u budućnosti, niti su ti troškovi u tom momentu donošenja spornih odluka uopšte nastupili. Zato jeste bilo dovedeno u pitanje inicijativama zakonitost u donošenju ovih odluka, što je faktički bilo u suprotnosti sa odredbama Zakona o električnoj energiji Republike Srpske. Informacija sa današnjeg sastanka ne otkriva na koji način će se Regulatorna komisija prilagoditi odluci Ustavnog suda. Još jedan od apelanata pred vratima komisije, čije sjedište je u Trebinju, poručuje. I Luki, Vladičiću, i Đokiću, i Viškoviću, svima mora biti jasno da će se suočiti s otporom ako budu ponovo planirali da cehove njihovih promašaja plaćaju građani kroz ko zna koje po redu povećanje cijene električne energije. Još jedna nepoznanica mora biti razriješena, tvrdi advokat Vasilić. Novac koji je Elektroprivreda naplatila potrošačima po osnovu diskriminatornih odredbi mora biti vraćen. Tako što će građanima biti dato kao određena vrsta avansnog povrata ili će doći do nevjerovatnog broja tužbenih zahtjeva pred sudovima radi toga što je otpao faktički pravni osnov prikupljanja tih sredstava u korist Elektroprivrede. Kako će biti obračunavana potrošnja električne energije do nove odluke regulatora, jedno je od pitanja. Prema ovom apelantu cijena kilovat časa mora biti vraćena na nivo prije donošenja spornih odluka.